seminar koliko se napravio izračun prema kojem u gotovo svim općinama i gradovima ima više birača nego punoljetnih stanovnika i prema kojem glas najviše vrijedi u Zagrebu, tj. U 5. izbornoj jedinici, a najmanje u Zagrebu. Da li po vama se po ovakvim uvjetima ovako kako je to vlada ispravila mogu održati izbori koji će održati? Nažalost, izbori će se održati onako kako HDZ kaže. To jasno i vama i meni, da će biti izbori i izborne jedinice prekrojene onako kako HDZ želi. Da je to pravedno i da je to pošteno, nije. Pogotovo da imamo više, toliko više birača nego stanovnika. Normalno da treba pročistiti biračke popise i da treba vidjeti ko su ti ljudi, toliko puno više ljudi nego što imamo punoljetnih građana. Ali, nažalost, HDZ neće to napraviti i napravit će, kažem, ove sve preduvjete. Kad sam govorio da je njima bitno tri stupa zadovoljiti, vidjeli smo prije mjeseci i po dana u Saboru, a sad će ići do 15.7. isto zakon za invalidnine za hrvatske branitelje. Oni kupuju, znači ljude, mirovine koje će biti vraćene 1.7. 5% i 1.1. 5% na braniteljske mirovine, u stvari mirovine po posebnim propisima. Sad idu u izmjenu zakona da se povećaju ratnim vojnim invalidima i invalidnine, što je trebalo napraviti davnih dana, ali ne, oni čekaju predizbornu godinu, oni misle da su branitelji budale, da će nasjest na te njihove floskule i da će, kad im povećaju 1.1. da će glasati za HDZ. Svim silama pokušavaju koriste instrumente države i kupuju svoje glasove. Kupuju svoje glasove. Ja evo ovim putem poručujem ministru Medvedu kad bude dolazio predstavlja taj novi zakon koji je trebao u prvoj godini svog mandata, a to znači prije 6 godina napraviti, da je želio dobro hrvatskim braniteljima, nek kaže koliko je samo u njegovom mandatu umrlo ratnih vojnih invalida koji nisu dočekali i neće dočekati ovo povećanje koje oni spremaju da bi kupili i da bi zapravo pobjedili na izborima. A to, kažem, se odnosi na izborne jedinice, neće se ništa promijeniti, oni će napraviti na kako njima paše.